Hvaljen Isuse Marija, dobar vam dan poštovani gledatelji, dobrodošli u Radosnu vijest. Kada je danas sveti Ivan Pavao II. Upotrijebio prvi put izraz nova evangelizacija, pred očima je imao dvije stvarnosti. Navještanje evanđelja onima koji ga još nisu poznali ni prihvatili, kao ni onima koji su već kršteni, ali vjeru ne žive u punini. U današnjoj radosnoj vijesti govorimo o novoj evangelizaciji s posebnim naglaskom na mlade, ali i o duhovnoj metodi hagioterapije koju je prvi primijenio pokojni profesor Tomislav Ivančić. Naša gošća danas gospođa Silva Vrdoljak, teolog i hagioterapeut iz zajednice Molitva i riječ, kojoj želim dobar dan i dobrodošlicu. Hvala lijepo na pozivu i vama želim dobar dan i svim gledateljima. Vi ste inače naša Brođanka. Mm-hmm. Da, Brođanka. Da. Dugo ste godina bili ovdje, pa vas svi znaju upravo po Centru za hagioterapiju i djelovanju u našem gradu, no danas ste nam došli iz Rijeke. Tako je, obiteljski smo se preselili dakle, svi u Rijeku i evo, dolazim iz Rijeke, ali uvijek kažem da je moje srce i u Slavonskom Brodu, premda sam Zadranka. Odlično, Zadar, Rijeka, Slavonski Brod. Sve je nekako povezano. Dobro, gospođo Silva, za početak, da našim gledateljima malo pobliže pojasnimo, što je zapravo nova evangelizacija? Pa sama riječ evangelijum znači ta radosna vijest. Uh-huh. Što bi to bilo? Donijeti tu radost. Koju radost? Da grijeh, nepravda, žalost, očaj, besmisao, ovisnosti, ideologije nemaju zadnju riječ. Uh-huh. Zašto? Jer je u povijesti našeg čovječanstva dakle, bila jedna osoba koja se zove Isus Krist i on je napravio jedan zahvat u našu ljudsku povijest što mi zovemo otkupljenje i spas. Dakle, jednu bitnu promjenu naše egzistencije. Svatko ko je to iskusio i doživio, on želi to upravo bilo, kako mi kažemo, šutečki ili jasno i glasno navijestiti Bog je živ i zato život ima smisao. Dobro, u svakom slučaju puno se toga čini na ovoj evangelizaciji, pa evo, zanima me što se u Hrvatskoj uopće događa po tom pitanju. Je li uopće danas ovdje među nama išta moguće poduzeti s obzirom na okolnosti u kojima živimo? Kako zapravo uliti novu krv, evo jednom, možemo ga nazvati anemičnom vjerniku? Kako mladog čovjeka dovesti do izbora pravih vrijednosti i kako aktivirati vjeru za neku vjersku praksu, odnosno obnoviti čovjeka u njegovoj biti? Pa ako se recimo svrnemo na Ivana Pavla II. I njegovog baš dijela crkva u Europi, dakle gdje on jasno govori da je naravno Europa, to znači Hrvatska i Europa u jednoj teškoj krizi, moralnoj, ekonomskoj, duhovnoj krizi, političkoj krizi i naravno da mi svi smo uronjeni u jedan takav život i jednu takvu stvarnost. Dalje on govori da nekako pa i mlade obitelji i taj mladi čovjek kao da je dezorijentiran, jer biti vjernik nekad je bilo u većini. Danas mi kao da doživljavamo da smo u nekakvoj dijaspori. Nekad kao da se nevjera podrazumijeva, a za vjeru kao da se traže nekakvi argumenti. On jasno govori da se širi upravo jedan strah. Strah od straha, to znam i sama radeći s mladim ljudima. I upravo zbog tog jednog straha i tog defetizma javlja se zapravo ono evo što imamo simptome, dakle vidljive fenomene u današnjem društvu. To je strah od trajnih odluka i trajnih obveza. Znači, i prema braku, obitelji, natalitetu i svemu onome zapravo što čini temeljne vrijednosti čovjeka. A to su sigurno brak i obitelj, jer sam Bog je stvorio čovjeka kao muško i žensko. I sad se i on sam, evo citirat ću i njega, pita, kaže, širi se ta jedna antropologija bez Isusa Krista. Što se time želi reći? Upravo to antropocentričnost jedna. Kao da je čovjek sam od sebe tako velik i tako svemoguć da zapravo da on postaje centar samom sebi i onda što je posljedica toga? Upravo taj mentalni jedan egoistični stav današnjeg čovjeka gdje još ova postmodernističko dakle, vrijeme još više naglašava dakle, gdje se čovjeka svodi na nekakvu potrošnju, potrošački mentalitet, tehnokraciju, ne znam, užitke i sve ostalo. Dakle, jedna iskrivljena slika o čovjeku. I zbog toga sigurno
i naši biskupi opet u svom dijelu na svetost pozvane, oni su možda taj proglas nove evangelizacije, dakle, saželi upravo na taj poziv biti svet. I jasno se u tom dokumentu, dakle, naglašava da ovdje ne misli se na svetost kao nekakav izvanredni način života, nego da mi upravo živeći evanđelje, svjedočki prvenstveno, dakle, znači životom, možemo, dakle, u svojoj svagdašnjici, u svojoj, bih rekla, jednostavnosti itekako taj poziv živjeti, a kako, evo, citiram Ivana Pavla II, da postanemo ponovno svjesni te velike ljestvice kršćanskog života. Zapravo da je to naše dostojanstvo i naš ponos, ali sigurno ispred toga mora ići sam život i svjedočanstva. Tako da ovo što se radi kao nova evangelizacija ne misli se na novi sadržaj, nego novi izričaj. Sve se više vidi da zapravo u moru ponuda New Age-a, ideologija, da se izgubila zapravo ta klasična antropologija, skolastička, kršćanska, tko je taj čovjek. I nije ni čudo, dakle, sigurno i sam dokument Gaudium et Spes, pastoralna konstitucija u crkvi, započinje time tko je čovjek i što je čovjek. Znači, današnji čovjek i za rad u toj novoj evangelizaciji, tu se radi o novom izričaju. Treba dobro poznavati čovjeka u sadašnjim, dakle, ja bih rekla, okolnostima, u svemu ovom što sam malo prije govorila, u kojima živi, ali s druge strane, dobro poznavati Isusa Krista i dobro da sam zna od čega je on sam, kao kršćanin, otkupljen i spašen. Dobro poznavati čovjeka i zapravo stalno biti povezan sa Isusom Kristom u molitvi u Duhu Svetom. To su zapravo, ja bih rekla, kao dva plućna krila gdje kršćanin i putem kojih kršćanin diše. Kad govorimo o izričajima, koji su dakle vidljivi izričaji, na koji način se nova evangelizacija danas provodi u kršćanskom društvu? Sigurno da današnji mladi, evo opet ću se osvrnuti na mlade, mladi ljudi pitaju. Dakle, današnji čovjek se pita. I zato njemu, recimo, što je i veličina našeg profesora, doktora Tomislava Ivančića, dakle, koji je bio zapravo i pokretač, evo kad smo rekli seminari koje je on negdje utemeljio, to je zapravo temelji se na starokršćanskom katekumenatu. To je, dakle, red uvođenja odraslih u kršćanstvo. I zato nova evangelizacija znači i ovo, da se tog distanciranog, ravnodušnog, indiferentnog vjernika probudi na jedan način da upozna sebe i svoje dostojanstvo, da bi zapravo, kad želiš upoznat sebe, neminovno dolaziš do Boga i upoznaš Isusa Krista. Ili današnji papa, kako kaže lijepo, kako upoznati Isusa Krista? Prvi korak upoznati sebe, a drugo u molitvi, dakle, upoznati Isusa Krista kao doista osobu koja je bio Bogo čovjek, jel, znamo, ali je hodao ovom zemljom i doista napravio tu jednu revoluciju, ja bih rekla, u onom smislu antropologije čovjeka. To manjka, dakle, taj jedan govor, jer svatko vam danas razumije ako mu kažete, na primjer, da je pogažena savjest, da recimo, evo, doba postmoderne koju karakterizira relativizam. Vi nemate istine. Čovjek se pita šta je istina. Mi znamo da je i znanost zna biti ideologizirana. Tako da zapravo čovjek današnjice je veliki tragač, istovremeno negdje mu se stalno upisuje, mi kažemo kao da se informira njegov genom tim ideološkim pojmovima, gdje vi danas prvenstveno čovjeka pitate kako se vi osjećate. A to nije opće znanstvena istina o čovjeku, jer čovjek je oduhovljena duša. To znači, moj osjećaj nisam ja. To znači, ja sam, kao što je oduhovljena duša, to je tvoja savjest, to je tvoje duhovno srce, to je tvoj karakter, to je tvoj intelekt, to je tvoj život. To su sasvim neke drugi izričaji. Evo, u tom smislu, dakle, mi trebamo približiti tom čovjeku kao isto i taj zahvat koji Isus Krist, dakle, napravio. Da, nemamo dva svijeta, dakle, imamo samo taj jedan svijet, tako je, koji je otkupljen i spašen od Isusa Krista. Da, dakle, pasivnost je evidentna, indiferentnost, nasuprot tome čitamo i u Božje riječi, vjera bez djela je mrtva. Znači, traži se djelotvorna ljubav, a ne samo deklarativna. Kako sad mlade natjerati da nešto konkretno dobro čine i u interesu i, dakle, na korist drugoga? Tako je, vidite, mlade privlače uzori.
I znači, prvenstveno traže svjedoke. Papa Pavao VI u Evangeliji Nuncijandi jasno kaže, današnji ljudi, već 1970 i neke godine kad je napisao to djelo, pazite, to je još prošlog stoljeća, gdje on jasno govori da suvremen čovjek ne sluša učitelje, nego sluša učitelje ukoliko su svjedoci. To znači, mi u današnje vrijeme trebamo da znamo da nova evangelizacija je duboko egzistencijalna stvarnost. Znači, zaranja u život naše svagdašnjice. I baš zato što taj čovjek kao takav, taj njegov ljudski duh, on nema tu snagu nositi se. Zašto? Jer je oštećen istočnim grijehom. I nema nositi snagu zapravo svoju svagdašnjicu bez snage i sile Duha Svetoga. Evo. I u tom kontekstu, dakle, kad sam rekla dobro poznava čovjeka, to znači istinu o njemu, da je on prvenstveno ono što je oduhovljeno u njemu i samo je to njegova ljudskost, a ne kako se osjeća. Osjećaji su niša razina čovjeka. Jasno. Nekako uz novu evangelizaciju ide i metoda duhovna metoda hagioterapije, koju je upravo utemeljio i prvi u Hrvatskoj primijenio pokojni dr. Tomislav Ivančić. Što je zapravo hagioterapija i kome se ona preporučuje? Hagioterapija upravo, dakle, je iznikla na tlu nove evangelizacije. I dakle, upravo iz onog trećeg dijela mi kažemo vrijeme čišćenja i prosvjetljenja. Dakle, šta se tu događa? Da nakon seminara za novu evangelizaciju ljudi su i dalje osjećali tegobe. I tražili su razgovore, tražili su dakle izlaz iz tih svojih tegoba, patnji, boli, problema i već što sam rekla. Dakle, zato i nova evangelizacija, to nije neki izdvojen posao za neke ljude. Nego je to duboko, ponavljam, životna stvarnost koja je dana crkvi našoj. I zbog toga smo mi svi tu pozvani i naravno da laici kao takvi imaju, dakle, ja bih rekla svoj udio u tome da prvo svjedočki, bilo na svom radnom mjestu, bilo u uredu, bilo gdje, dakle, gdje je da on negdje, mi kažemo, kao da isijava s tom jednom snagom. Da se onaj pored tebe pita odakle tebi snaga. Pogledaj, ne znam, bolesno ti je dijete, imaš problema ono, gledaj, a ti imaš neku nadu. I to su hrvatski biskupi rekli, nova evangelizacija je nužna i onaj taj proglas govore zašto? Da donese tu nadu, ali nadu koja je argumentirana, uvjerljiva, a ne lažnu neku emocionalnu ili ne znam, imaginarnu zapravo nadu. Hagioterapija, dakle, izrasla iz te nove evangelizacije. I što se dalje? Pošto je profesor doktor znanosti i on je pročelnik fundamentalne teologije koja proučava, dakle, teologiju u odnosu spram drugih znanosti. Išao od poznatog. On je imao, dakle, iskustvo iz čeg je izrasla zajednica, molitva i riječ duha, dakle, sile od ozgo, duha svetoga, kao prva crkva. On je dalje taj dio išao istraživati, gledaj, pa duh otkriva, duh otkriva i neuroznanost. Vidite, duh otkriva medicinski antropolog Jores priča o tome i tako dalje. Dakle, on je išao upravo da bi proučio kako to zapravo grijeh djeluje na čovjeka. Mi svi znamo i teologija jako puno, dakle, govori o toj ljubavi Božjoj prema čovjeku, odnos Bog čovjek. Ali kao da nam manjkaju ti uvjerljivi argumenti, a što se to s nama događa? I zato geslo hagioterapije bi doista bilo da se upoznamo. Da vidimo stvarno što se događa sa mnom kad ja negativno pričam o nekom, kao govaram, kad klevećam, da ne kažem 7 glavnih grijeha, kad sam ohol, kad sam zavidan, zavidna i tako dalje. Što se to sa mnom događa? E, to je njega ponukalo. Što se događa s tim čovjekom? I zbog toga je krenuo taj razvoj, dakle, jedne, bih rekla, hrvatske metode, da vidimo i tu otkriva, kako i katekizam katoličke crkve govori, da je čovjek, dakle, oduhovljena duša. I profesor govori, čovjek živi četiri razine. Mladi bi rekli kao 4D format, ja, u šali. Dakle, prva razina je biološka, zato imamo medicinu. Druga razina psihološka, zato imamo psihologiju kao znanost i psihoterapiju i psihijatriju. Imamo treću razinu, duhovno-antropološku, koja je specifično ljudska. Biljke i životinje nemaju. I četvrtu imamo teološku, to je Božja milost u nama. Dakle, ili kako vi, šta se s čovjekom događa kad ga milost Božja zahvati? Zašto on zna reći kao da me nešto nosi, kao da to nisam ja? Dakle, čovjek dobiva hrabrost. On je tad odvažan, hrabar.
Zašto? Jer dobiva upravo tu snagu i silu plodove Duha Svetoga. I on je, njemu je to jasno da to nije njegov ljudski. Dobro, mnogim mladima to danas zvuči apstraktno i zato što ne vide. Dakle, to nevidljivo, nešto nevidljivo, neopipljivo. I zato često puta imaju 100 pitanja. Slažem se s vama i onda uvijek im je najbolje koji ste ovo reći. Uvijek Duh Sveti ima svoje plodove. Mm-hmm. Mi to kažemo fenomene. Tu je crkva zapravo izvrsno izrekla. I tako da mi nemamo tu lutanja. Imate u Galačanima 5, jasno. Mm-hmm. Plodovi tijela, plodovi duha. Mm-hmm. Znači, odakle ti tolika, rekla sam, strpljivost? Odakle da možeš nositi svoj život? Da se boriš i da ta nada u tebi nije vjera, dakle, ugašena. Jer, gledajte, sva negativna iskustva, šta u nama zapravo uvijek ruši? Vjeru. A što je vjera? Očekivanje dobra. Vjerovati. A ko je dobar? A Bog. To znači pogled prema njemu. I zato kad postane čovjek sam u svom životu, dakle, iskusi tu stvarnost, on je onda uvjeren. A s time uvjerljiv. Dakle, odgovor na ta pitanja mogu dobiti na seminarima i ciklusima hagioterapije koji se održavaju i dalje, je li tako? Tako je. I još da, evo, još da taj dio završim, dakle, hagioterapija, dakle, na toj znanstvenoj razini, dakle, ima s jedne strane istraživački rad, s druge strane i taj terapijski rad. I sam profesor je, dakle, pred samu smrt rekao, sva to znanstvena danja istraživanja prepuštamo znanstvenicima. Međutim, hagioterapiju, znači, kao dijagnozu, da tako kažemo, jeli, stanje čovjeka i zapravo pomoć, mi to kažemo zato terapeo, znači i pomažem, dakle, tom čovjeku, on je rekao, prepuštamo, dakle, hagio asistentima i, dakle, tu nema kraja razvoju. U tom kontekstu sigurno da smo na pragu. Istraživanja gdje vi vidite da današnji, evo, ja sam to imala u Slavonskom Brodu, jednu skupinu mladih koji su imali simptome strahove. Kod svih sam našla sljedeće. Ispali su svi iz moralno-etičkog zakona. I kad vi mladom čovjeku argumentirano kažete, gledaj, bez moraliziranja, nego da vidite, ti sam sebe tu ubijaš. Na koji način? Vidite, simptom je strah, ali uzroci su, evo, svi su ispali iz moralno-etičkog zakona. I vide i sami. Znači, bili su distancirani, ovi mladi su bili, dakle, i katolici, znači imali su sve sakramente, ali su se udaljili od prakse. Od prakse, dakle, katoličke vjere, odnosno vjere u Isusa Krista. I simptom, vidite, znači čovjek sam sebe izbacuje, mi bih rekli, iz tog postojanja. Ostalo je samo sve na papiru, znači. Tako je, znači mi bi rekli iz Boga, jel? Od Boga. I zato jer Bog i čovjek, jer je Bog tako zamislio, Bog sebe nije zamislio bez čovjeka. Čini mi se da je ovako, da je Bog sa svoje strane sve učinio. Dao nam je sve sposobnosti, dakle, naše te duhovne duše, duhovne dimenzije, a učinio je sve i dao je svog sina, jel, koji nas je otkupio, spasio. A čini mi se da je sad na potezu taj čovjek da se otvori tome. I nada sve dao nam je slobodu. Tako je, a sloboda je odgovornost. Slobodu da mu se otvorimo. Da mu se to i da primamo sva ta bogatstva. U novoj evangelizaciji primamo, dakle, iz sakramenata, iz crkve, iz liturgijskog života i tako dalje. U hagioterapiji upravo stoje bezuvjetne Božje ljubavi. Jer zašto? Jer taj Duh Sveti, šta nam govori knjiga Postanka, on je lebdio nad vodama, on je u Starom zavjetu taj stvarateljski zapravo duh. Naravno, u Novom zavjetu na jedan način Duh Sveti djeluje upravo po otkupljenju i spasu po Isusu Kristu. Zajednica Molitva i riječ, evo, izrasla je upravo iz hagioterapije profesora Tomislava Ivančića. Kako danas djelujete, gdje djelujete, koliko zapravo ima članova u toj zajednici? Ovako, sam profesor je pred samu smrt napisao jedno pravilo. Dakle, mi smo svi u formaciji. Ja sam u samoj zajednici 38 godina, u toj karizmi. Dakle, još od 80. godine svog prvog iskustva živoga Boga. I to hoću reći da je hagioterapija izrasla iz promijenjenog života prvog samog profesora, te sile i snage. I to je taj jedan mučenički zapravo isto bio put i život i svi u nas kao studenti koji smo s njim nekako rasli u toj stvarnosti. Iz toga je proizašla zajednica Molitva i riječ, međutim kako on bio stvarno zahtjevan, jer su vremena zahtjevna. To nas tjera zapravo na taj razvoj. Mi smo stalo u toj, ja bih rekla, trajnoj formaciji.
Tako da trenutno, dakle, u stvarno širom Hrvatske, evo reći ću od Rijeke, Slavonskog Broda, Splita, Zagreba, Petrinje, Virovitice, Bjelovara, Osijeka, Požege, dakle svim gradovima, dakle vi imate ljude koji su kandidati upravo da uđu u taj formativni dio, dakle djelovanja iz te karizme. Dakle, što to znači? Specifična uloga, dakle, apostolata nove evangelizacije. Dakle, mi smo pomoć zapravo pastoralnim i pastirima naše crkve. Mi smo duboko moramo biti toga svjesni i poštivati i zato samo u suradnji s njima. S njima možemo i djelovati u tom apostolatu. Dakle, duboko zato kažem i u hagioterapiji, hagi asistent mora duboko biti uronjen u crkvu. U sakramentalni život, ali to su njegovi korijeni, ali ja kažem grana i lišće, to u svijetu, u tom kontekstu. Zato je sigurno prvi preduvjet da se i hagioterapija radi, da hagi asistent mora biti evangeliziran. Jer i samo iz te snage Duha Božjega čovjek može pomoći drugom čovjeku. I to na različite načine u crkvi, svakako i u društvu. Jer vidimo, tako puno je se toga promijenilo na nekim temeljima tradicije i sama liturgija, pa evo nova evangelizacija i kroz glazbu, duhovnu. Tako sve je to na neki način obogaćuje i privlači ljude. Evo, mene prvu, sad kad ste to spomenuli, mene 80. godine, na primjer, privuklo upravo to pjevanje. Tako da, evo, mogu spomenuti da je iz baš karizme zajednice molitva i riječ su proizašle. Ja sam i prva i sama napisala pjesme koje prije tog prvog seminara, dakle, nisam nikad napisala ni jednu pjesmu. Vi odjednom tu kreativnost razvijate. Mi mladi smo komponirali tada i dijelove misa, evo, kad vi govorite, jer je mene samo taj dio privukao. Vidite, ti mladi koji su suvremeni, trijezni, moderni, jer čini mi se da je to sada vrijeme, 21. stoljeće, da Duh Sveti će djelovati, dakle, kroz ljude, upravo kroz tu argumentiranost, trijeznost, ali iznutra jednu oduševljenost ponovno za Isusa Krista. Radost zapravo. Tako, ono što je radost, jest radost. Upravo tako. Evo, a to ponavljam bez sile snage Duha Svetoga. Pa tako je, mi smo svi negdje kao mrtve kosti, ali ne kao, nego jesmo. Kosti, tako, upravo tako pišu u Božje riječi. Zato se vaša zajednica zove molitva, dakle, i riječ. To znači da temeljite sve na Božje riječi. Tako je, jer gledajte, što više trebate aktivnosti prema vani, to sve više traži kontemplacije. Više aktivacije, više kontemplacije. Ne ide nikako, znate. Jer tu postoji ta onda opasnost da čovjek ulazi u aktivizam. Što svakako se brzo potroši, jer je samo bazirano na toj ljudskosti. Jasne. A ovo što vi kažete, sigurno, znači, uvijek ta povezanost s Bogom, to je ta molitva. Je, šta je molitva nego susret s njime, u Duhu Svetom. Dakle, tako je, to je nešto nadnaravno i zbog toga kao molitva, ja bih rekla, to je ta hrana koju mi svi negdje nosimo i živimo i otvaramo se njoj, a onda daješ drugima, molitva i riječ. U novoj evangelizaciji, kroz sigurno navještaj, u hagioterapiji, kroz to pomoć, ozdravljenje slomljenog srca. Znači, zašto Isus rekao došao sam liječiti slomljena srca, jer očito sam je bio svjedok koliko grijeh slomi svačije srce. Baš i u homiliji današnjih Božjih čitanja, misnih čitanja, čitamo nekoliko važnih pitanja. Jesmo li u stanju promijeniti nešto nabolje u ovom svijetu ili je to tako kako mnogi rezignirajući misle, pojedini ne može ništa učiniti? Ima puno nepravde, nemira, svađe, patnje. Što ja tu kao pojedinac mogu učiniti? Evo, poruka za kraj može biti upravo u tom kontekstu. Kada tako gledamo stvarnost, čovjek bi stao. Međutim, svi mi, gledajte, ako je ne znam kako gusti mrak i nek jedna šibica gori, tog mraka nema. Što možemo učiniti? Svatko da krene od sebe. I ali ne promatrati, nego konkretno. Krenuti od sebe, konkretno upravo prvo u svoju promjenu, a jer bit vjere je ta promjena koja se događa u Duhu Svetom. Jer samo Duh Sveti može mijenjati naša ljudska srca. I tako promijenjen čovjek s iskustvom Duha Svetoga, vidite, on širi to oko sebe. Tako se stvaraju zajednice, tako se stvaraju zajedništva.
tamo gdje upravo su plodovi drugačiji, to znači da upravo se zatvorila ili zajednica, ili pojedinac, ili grupa ljudi djelovanju Božjeg duha. Trebamo tu raditi, dakle, da se otvaramo. Ne da padamo u malodušnost, iako se ona i dogodi, jer je to isto sastavni dio života. Ja uvijek kažem da sam najviše u životu naučila kroz neuspjehe. Zato isto opasno je govoriti da je život samo razvoj, razvoj, razvoj. Da, svakako, ali taj razvoj se događa i kroz padove. Ali bitno je ustati nakon svakog. Tako je, i tu je veličina. Baš zato što Boga ima. Baš zato što se Isus Krist prignuo vama, meni, svakom čovjeku. I zato život ima smisla. To je ta misao koju svi moramo negdje početi i ne vrijedi zato prokazivati na nepravde, na sve te negativnosti u svijetu, nego treba krenuti. Profesor Ivančić je ovako rekao, treba krenuti, treba pomoći tom ranjenom ili evo čovjeku koji je izgubio nadu. Treba mu pomoći. I to je zapravo put, ja bih rekla, svi u nas, svi kršćana. Hvala vam lijepa na evo lijepim razmišljanjima i pojašnjenju i o novoj evangelizaciji o hagioterapiji. Hvala vama još jednom na pozivu. Dakako, uvijek ste dobrodošli. Hvala vam, poštovani gledatelji, što ste bili s nama i u današnjoj radosnoj vijesti. Ostanite dalje uz program Slavonsko-brodske televizije i uživajte u ovoj nedjelji, a neka vas ista ta ista radosna vijest prati i kroz sljedeći tjedan. Do sljedeće nedjelje u istom terminu. Lijepo vas pozdravljamo. Doviđenja.